gradu i posljednjoj stanici na kojoj izlazim i ostajem. Znaš, Ivana, naš grad Srebrenica, čujem, uvijek je na lošem glasu. A naš grad je pun veselih ljudi i pozitivnih priča. To ti je sigurno ispričao neko stariji. Da, majka mi je ispričala. Čak sam je pitala kakvog značaja ima ovaj gober. Vidim ljepote, ali čemu ime Banja Gober? Kad smo razgovarale, ostala sam u čudu. Zamisli, ovdje više ljudi i djece, kako bi bilo ljepše i bolje. Ah, Leila, čekaj da odrastemo. Za sada je sve dobro, ali naši vršnjaci će to učiniti mnogo ljepšim. Leila, možemo otići do centra. Čao, može. Ja sam Ivana. Vlade, drago mi je. Možeš mi, molim te, reći da li su Srebrenica danas dešavaju neke aktivnosti? Sasvim slučajno, danas u Srebrenici imamo gradski derbi, dolazi nam mladost iz Gacka, igra protiv našeg fudbalskog kluba Guber, bit će lijepa atmosfera, zato su vjerovatno svi dole na stadionu. Što je? Hvala ti puno. Koliko sat je ta utakmica? U tri sata. Hvala ti puno. Nakon puno godina sam ovdje ponovo u Srebrenici i bila bi mi čast da prisustvujem ponovo. Drago mi, drago. Vidimo se dole. Hvala puno. Ćao.
Hvala. Jel možemo da vam oduzmemo par sekundi? Može, nije problem. Mi se ovdje vraćamo nakon 10 godina, pa nas interesuje da li se ovdje nešto promijenilo. Imamo razne radionice, kao što imamo i muzičku školu, gdje djeca mogu da nauče kako da sviraju instrumente, kako da pjevaju i tu se družimo. I ima jako, ima raznih radionica na koje djeca mogu da se uključe. Da, imamo također i ovdje Guber i Banju Guber. Kao što je ona rekla, ima dosta raznih radionica, ima i puno društva i naravno, kao što svi misli, Srebrenica nije toliko prazna. I ovdje ima omladine koje žele podići ovaj grad na veći nivo. Sjajno. Hvala vam puno na tome. Ništa. Ćao, vidimo Ćao. Se. Iako nas pokušavate razdvojiti i mladi svijet okrenuti jedne protiv drugih, neće vam to uspjeti. Jer mi smo tu da budemo veza sa ljudima čije su sudbine vezane za ovaj grad. A vi brojite svoje neuspjehe nemogućnošću realizacije vaših ideja. Iza nas se nalazi zgrada pivnice u Srebrenici. Dakle, to je prostor koji služi u više svrha, jedna od glavnih svrha tog prostora jeste, dakle, organizovanje svirki, različitih događaja koji trebaju da ponude ovom gradu nešto novo, dakle, nešto pozitivno i da konačno spoje ljude na jednom mjestu. Mi smo vidjeli na dijelu da muzika funkcioniše i da sve ono što mi radimo unutra zbližava ljude i donosi neku totalno novu atmosferu u gradu. Vjerujemo da je to put i da treba tako tim putem ići takve stvari raditi. Zato smo tu i zato pokušavamo da uradimo što je bolje moguće. Da, ovo je naš grad i ovdje nas i te kako ima. Kraja nigdje nema otpomena tvog.